U želji da uvijek budu u korak s aktualnim trendovima i tehnikama njege kose, stilisti iz studija Marcela redovito se educiraju i u Hrvatskoj i u inozemstvu. A kako bi svjetski trendovi bili što bliže pomodnim i brižljivo njegovanim Hrvaticama, iskusni stilisti ovog vrhunskog frizerskog studija osiguravaju odličnu kvalitetu usluga koristeći Silky Techno Basic preparate. U trendu u 2019. godini biti će jako puno volumena, što znači da nam se vraćaju frizure Brigitte Bardot, možda u nešto blažoj varijanti, ali svakako puno volumena. Donosi nam silki šiške raznih varijanta. Frizura je prvi odraz brige o sebi, stoga nikako nije svejedno kakvu frizuru odabiremo. A vrhunski stručnjaci iz studija Marcela zasigurno znaju sugerirati i pomoći svakoj svojoj klijentici odabrati najbolju frizuru sukladno osobnosti. Jedna sljedeća stvar koja je jako dobra, to je taj razdjeljak koji najčešće gdje ga stavimo, na koji dio glave, u stvari nam govori i o našoj osobnosti. Znači nije baš svejedno gdje ćemo ga staviti, pa eto u 2019. sigurno ćemo obilježiti i taj razdjeljak u kosi. Što se tiče boja, Silky nam donosi prekrasne dvije nijanse, i to plavih i smeđih, koje će biti doista trend u 2019. od skroz svjetlo-sivih do tamno-smeđih. Kombinacija i jedne i druge biti će još i najbolja varijanta. Uz šišanje, farbanje i feniranje možete odabrati i dubinsko čišćenje i masažu korijena kose. Tretmani za liječenje i obnovu kose, zaštitu postojeće unutarnje strukture kose koji daju dodatnu elastičnost, snagu i gibkost, sve to uz Silky Techno Basic preparate i vješte ruke te umješnosti i znanje vrhunskih stilista očekuje vas u studiju Marcela. A kad imate izvrsnu frizuru, nedostaje još samo korak do savršenstva. Pokriti nedostatke, a naglasiti ljepotu moguće je odličnom šminkom. Prepustite se vizažistici koja će svojom originalnošću i maštovitošću, poštujući pritom sve vaše želje, istaknuti najbolje na vama. Svaki posjet ovom salonu je jedinstven. Biti kreativan i modern, ali poštivati želje klijenata, moto je Marcelinih stilista, koji je doveo do velikog broja zadovoljnih klijenata te širenja salona diljem Zagreba. Za sada Marcelu možete pronaći na 5 lokacija. Ovisno gdje stanujete, pa u najbliže treba i otići. Ako ste u centru grada, evo naš prijedlog je da se vratite u ulicu 49 ili možda u Portane galeriju na Iblerov trg 10. Treća lokacija nalazi se u shopping centru Prečko. Četvrta lokacija je kod Arene, nasuprot Arene je Ruščica 6A. I peta lokacija je u Segečici, recimo nasuprot Gringola. Eto, to su 5 lokacija gdje nas možete pronaći. Koju god lokaciju odaberete, sasvim sigurno odabrat ćete najbolje. U studiju Marcela čekaju vas ljubazni i stručni stilisti.